danas za novog ministra, vijesti nisu dobre, vidimo rekordna stopa inflacije, kako rečenimo? Pa gledajte, stopa inflacije je visoka, svjesni smo svi da je ispred nas jedno izazovno razdoblje. Vlada Republike Hrvatske je do sada prolazila kroz slične izazove i slične krize, od COVID krize, borbe sa potresom, pandemijom i tako dalje. I ja sam siguran da će vlada i za ovu aktualnu situaciju pronaći adekvatna rješenja. Pa ne bih htio o konkretnim detaljima govoriti sada. Evo, mogu vam biti iskren, nisam još ni u Ministarstvu financija bio, dakle nisam još niti preuzeo dužnost. U svakom slučaju koordinirat ću se sa ostalim kolegama, dakle od ministra gospodarstva, ministra rada, dakle mirovinskog sustava, socijalne sigurnosti i tako dalje. Zajedno ćemo u jednoj koordinaciji, u jednom otvorenom dijalogu pripremiti se za ono što nas očekuje na jesen. Vi ste na odboru najavili da će biti donesen jesenski paket mjera i da će ići prvenstveno prema onim najugroženijima. Na koga ciljate i u kom bi smjeru to moglo ići? Pa činjenica je da sada jako puno zapravo i građana i poduzeća i različitih drugih skupina očekuju nekakvu potporu vlade. Činjenica isto tako da inflacija u najvećoj mjeri pogađa one najranjivije, dakle skupine građane sa najnižim dohocima. I evo ono što mogu za sada potvrditi da ću se osobno zalagati za to da te pakete mjera usmjerimo prema onima koji su upravo najugroženiji, dakle da se ne radi o nikakvim horizontalnim potporama, ako govorimo o energetici, da svi građani dobiju nekakve vaučere koje će koristiti u istoj mjeri, nego da ipak oni građani sa najnižim dohocima dobiju na neki način i najveću korist od tih mjera. Jučer vam je vaš prethodnik Lalovac rekao da vam je košara mjera u njegovom mišljenju gotovo potpunosti iscrpljena. U susjedstvu imamo države koje posežu za idejama poput limitiranja cijene nekih proizvoda. Što uopće ostaje državi od alata koje već nije koristila? Postoji još nešto alata u tom našem instrumentariju fiskalnom. Ono što sam jučer na odboru spomenuo, mogu i ovdje ponoviti, dakle, fiskalna politika nema preveliku moć u borbi protiv inflacije, dakle, ne možemo obuzdavati inflaciju mjerama fiskalne politike. Osim u određenim okolnostima, dakle, kada govorimo o porastu cijena energenata, tu ipak postoji određeni prostor da nešto napravimo, s obzirom da se i cijene energenata de facto ugrađuju kao input u cijene ostalih proizvoda, i na tome ćemo definitivno raditi. Dakle, postoji još nešto instrumenata u tom našem, rekao bih, metodološkom i praktičnom aparatu koji ćemo definitivno koristiti, ali volio bih da to koordiniram prije svega sa svojim kolegama, a nakon toga će javnost biti detaljno upoznata sa svim mjerama. Vi ste financija podigao ljestvicu prilično visoko, jeste li s obzirom i na tešku jesen dorasli do toga? Ja sam siguran da jesam. Dakle, ministar Marić je dao jedan jako veliki doprinos kako dakle, vladi Republike Hrvatske, tako i gospodarstvo općenito. Postizao je dobre rezultate, naravno u suradnji i sa ostalim ministarstvima i članovima vlade. Vidimo da to sada prepoznaju i rejting agencije, dakle podigao nam je kreditni rejting i Fitch i Standard & Poor's, večeras očekujemo i Moody's. Svi ističu dakle, značajnu fiskalnu konsolidaciju, svi ističu pozitivne mjere i izglede dakle, u segmentu makroekonomskih kretanja. Naravno, svi su svjesni i inflacije, nitko to od njih ne zaboravlja. Međutim, ono što mogu reći da evo, ovo podizanje kreditnog rejtinga od strane agencije Standard & Poor's praktički izvanredno podizanje. Dakle, oni su trebali po svojoj redovitoj metodologiji raditi reviziju rejtinga u rujnu. Međutim, oni su zbog izvanrednih okolnosti, a to je prije svega pristupanje Hrvatske europodručju, revidirali kreditni rejting ranije, za što su imali i dobra pojašnjenja, jel, dakle, definitivno od svih onih koristi koje svi zajedno ponavljamo od uvođenja eura, sada se manifestiraju. Činjenica je da Republika Hrvatska imala značajan dio duga denominiran u euru, dakle, u stranoj valuti, preuzimanjem eura, taj dio javnog duga koji je denominiran u stranoj valuti će praktički u strukturi javnog duga pasti na minimalne razine. I to su sve one koristi o kojima smo, dakle o kojima je i moj prethodnik govorio i svi ostali članovi vlade kada smo govorili o koristima uvođenja eura. Naravno, povećanje kreditnog rejtinga nam olakšava i jednu situaciju u pogledu zaduživanja. Činjenica je da veći kreditni rejting naravno odražava i nekakav manji kreditni rizik, što znači da otprilike su i troškovi zaduživanja države na financijskom tržištu niži. To ne znači da odmah kažem ako oni budu nešto veći nego što su bili ranije, da je to uzrokovano uvođenjem eura, nego je činjenica da je i situacija na tržištu takva da će doći definitivno do
porasta kamatnih stopa, ali taj porast bi bio još značajno veći da nismo uveli euro. Brine li vas onda, upravo zbog ovo što govorite, da je Marić doista pobjegao prije nego što su kola krenula nizbrdo i ostavio vas sa velikim izazovima? Pa ne bih htio komentirati, dakle, osobne odluke ministra Marića. U svakom slučaju mogu posvjedočiti kao osoba koja se do sada stručno isključivo ne politički bavila javnim financijama, da se radi o ministru koji je apsolutno vrijedno, predano i dobro radio svoj posao i ne bih, dakle, u njegove osobne razloge odlaska uopće volio ulaziti, jel? Ali svjestan sam činjenica da je izazovno razdoblje pred nama i svjestan sam se apsolutno nositi sa svim tim izazovima. Porez na nekretnine, je li to nešto što je na stolu? Apsolutno ne. Jel, dakle, o tome smo isto tako govorili i prošli, dakle, jučer na saborskom odboru. Porez na nekretnine, što se mene tiče osobno, nije nešto što bi trebalo biti na repertoaru ove vlade u sljedeće dvije godine mandata. Ali, ministre, dakle, ministar na odlasku Marić je rekao da mu je žao što se to nije dogodilo i da je to bio preduvjet pravednijeg poreznog opterećenja. Danas ovdje od stranke Možemo do Domovinskog pokreta javna potpora jednoj reformi koja bi išla u tom smjeru je izrečena, a vi se suočavate s problemom u proračunu. Je li to na kraju jedini put kojim ćete moći ići? Na što mislim točno? Na porez na nekretnine? Vaš student kaže također da je to nešto od svega što ste vi... Ja sam se zalagao za porez na nekretnine i zalažem se apsolutno i dalje. Smatram da je to porez koji je najbolji izvor financiranja lokalnih jedinica i koji može na neki način restrukturirati to porezno opterećenje. Međutim, svjesni izazovima s kojima smo trenutno suočeni, apsolutno sam uvjeren da trenutno nije vrijeme za uvođenje tog poreza. Dakle, ne samo da je za uvođenje njegovo potrebno ispuniti određene preduvjete u smislu sređivanja stanja u zemljišnim knjigama, evidencijama i brojnih drugih, dakle, tehničko-operativnih radnji za koje je ipak potrebno jedno vrijeme, potrebna je jedna snažna komunikacijska kampanja i ako do toga dođe u nekim budućim vladama, evo tu odmah unaprijed apeliram i na vas medije, da u tom dijelu zapravo pomognete, ali u ovako izazovnim vremenima unositi nekakav dodatan nemir među građane sa novim nametima, novim porezima, a i sami ste rekli da je situacija neizvjesna, mislim da ćemo se ipak morati orijentirati na nešto kratkoročnije mjere koje, i morat ćemo biti, dakle, znatno fleksibilniji, a ne na tako sveobuhvatne reforme kakvu poreze nekretnine svakako iziskuje. Ako vi kažete da ste za to, ako stručnjaci kažu da ste za to, oporba kaže da je za to jedini koji je rekao jasno ne, jučer je bio premijer, je li to bio politički uvjet vašeg ulaska u vladu možda? Da ne insistirate na tom? Ne, apsolutno ne. Možda je situacija i prošla, vezano za cijepljenje, nekako ste ostali upamćeni u te afere u javnosti, je li vam sad žao što ste se cijepili preko reda? Jeste li onda tražili da se to povuče smetnje? Ja se nisam cijepio preko reda. Dakle, ja sam se cijepio na savjet i preporuku liječnika i nakon moga cijepljenja ravnatelj Čorušić je, dakle, ravnatelj KBC-a, dao priopćenje u mediji, apsolutno pojasnio okolnosti tih cijepljenja i ja vam nemam zapravo što dodati. Imali ste nekakve indikacije na cijepljenje, koliko godina to je? Pa gledajte, ja ne bih svakako iznosio u javnost nekakvu svoju obiteljsku anamnezu, da sam to želio činiti, učinio bi to prije. Ali jasan je interes javnosti i jasno mi je da se to propituje zbog, ne znam, možda propitivanja moga integriteta, moralnosti i tako dalje. Ono što mogu reći je da apsolutno, dakle, nisam, ni ja, ni moja supruga, nismo nikoga mitili za to cijepljenje, nismo nikoga ucjenjivali, nismo nikoga molili, preklinjali, nego smo na savjet i preporuku liječnika došli na cijepljenje i cijepili se. Dakle, vi ste tražili da se to onda izriče iz određenih ajta? Pa vidjeli ste da je traženo, da, mogu vam i o tome nešto reći. Ja sam iskreno, dakle, to je bilo prije koliko dvije godine, to je bilo jedno razdoblje koje je definitivno iza nas, ja sam i zaboravio na te članke, ali sam u jednoj situaciji, dakle, u društvu pravnika, evo, potaknula se i ta tema i komentirali su zapravo kako su ti članci pisani pretenciozno, kako su informacije izvlačene iz konteksta prilično selektivno. I oni su nam zapravo sugerirali da je to nekako uobičajena praksa kada prestane nekakav interes javnosti, kada prođe određeno vrijeme, da se ti članci mogu praktički povući i nismo se htjeli previše u to upuštati, ali sugerirano nam je da potpišemo punomoć i na temelju te punomoći je odvjetnik komunicirao dalje sa medijima. Ja da vam budem iskren, ne znam ni sa kojim medijima, ni gdje su sve ti članci objavljivani,
Evo, to je sve zapravo što vam mogu reći. Može jedno pitanje još vezano za poreznu politiku, s obzirom na to da ste i vi bili vlasnik, ste i deo i obrta, da istovremeno svjedočimo mnogim poduzetnicima koji se žale na poreznu presiju, na primjer IT-evci koji su obrtnici paušalci, možemo li onda s obzirom na vaše dosadašnje poteze koje ste vukli očekivati zaokret vezan za pritisak porezne uprave na poduzetnike stručnjaka koji se dolaze iz sektora? Ne znam na kakav zaokret mislite, ali ako se ne varam, mislite na postupke porezne uprave koja je praktički se zalagala... Koja tretira, prvo, dva su to pitanja. Prvo je znači porezna uprava koja tretira prije svega IT-evce kao ljude koji su prikriveno zaposleni iako rade preko obrta i po pravilima Republike Hrvatske plaćaju sve što im je Republika Hrvatska nametnula. Druga stvar je pitanje tretiranja osoba koje imaju i obrt i d.o.o. kao osoba koje pokušavaju agresivno porezno planirati, tako to zove porezna uprava. Ma reći ću vam kratko, dakle, pretpostavio sam što me pitate. Porezna uprava je bila dominantno usmjerena na takozvano prikriveno zapošljavanje, dakle ostvarivanje dohotka od nesamostalnog rada kod osobe koja se nije zaposlila negdje, nego je otvorila obrt pa na taj način praktički isplaćivala taj dohodak. I u takvim situacijama kada se doista radi o prikrivenom zapošljavanju, mislim da bi porezna uprava i dalje trebala imati nekakav čvrst stav i ne iskorištavati zapravo ovu situaciju koja je dana paušalnim obrtnicima. A deo i obrt za iste djelatnosti? Gledajte, ne mogu vam sad ulaziti u te detalje, doista moram se i ja upoznati u potpunosti sa aktivnostima porezne uprave u tom segmentu. Ovo što sam do sada znao sam vam malo prije i rekao, ali u svakom slučaju ako postoje razlozi da netko ima i d.o.o. i obrt, dakle da se radi o nekakvim drugačijim djelatnostima ili o strukturi poslovanja koja je to zahtijevala, ja osobno nemam ništa protiv. Ja sam već i rekao, smatram da porezna uprava treba biti prije svega partner građanima, partner poreznim obveznicima, i mora se truditi da snošenje tog na neki način poreznog opterećenja prije svega poreznim obveznicama bude što ugodnije. Hvala lijepo. Možda ćemo to članiti u padre, ne razmišljati o tome da slučajno su stranu možda? Koje sad pitanje odgovaram? Ako mislite da je porez na nekretnine koristan, zašto ga ne uvoditi dvije godine, jer bi napravio neku štetu ove dvije godine, osim politika? Ne bi to bilo, dakle nije stvar o tome da ja mislim da zbog političkih razloga ne treba trenutno uvesti porez na nekretnine, nego zbog ekonomskih razloga, jel? Dakle, tu želim biti apsolutno jasan. Zbog toga što u razdoblju inflacije, u razdoblju jedne neizvjesnosti, u razdoblju u kojem građani očekuju, dakle, porast i opće razine cijena i očekuju intervencije Vlade Republike Hrvatske kroz niz mjera zapravo koje bi trebale olakšati građanima ovu cijelu situaciju, dakle, i izazove s kojima se suočavamo, mislim da u takvom trenutku takav porez nije dobro uvesti. Dakle, isključivo sa stručnog ekonomskog aspekta, apsolutno ne političkog. Dakle, porez na nekretnine je porez koji zadire u samu strukturu oporezivanja i u samu strukturu financiranja jedinica lokalne samouprave i to je porez koji se, da tako kažem, malo ću možda i figurativno se izraziti, se uvodi u nekakvim mirnodopskim vremenima, kada možete apsolutno napraviti dobru pripremu, pripremiti dakle ljude na ono što ih očekuje, ali i evaluirati potencijalne učinke uvođenja tog poreza, a to u ovoj situaciji apsolutno ne možemo. Ali ja sam jučer spomenuo... Prosti, je li u pozitivni pritisak banaka, jer ideja je bila da se za obične građane gotovo ništa ne mijenja u Marićevoj verziji. Banke kao vlasnici ogromne količine neaktivnih nekretnina su te koje bi podnijele najveći dodatni teret. Jeste li onda pod njihovim pritiskom? Ma ja vam nisam pod ničijim pritiskom. Jel? Dakle, ja još nisam istupio na dužnost de facto, odnosno od danas stupam, ali još nisam preuzeo dužnost od ministra Marića, dakle nisam još ni bio u Ministarstvu financija i apsolutno vam to govorim bez ikakvog pritiska. Jel? Dakle, nikakva pritisak na mene nije vršen, ja vam to govorim kao stručnjak i osoba koja se niz godina bavi pitanjima fiskalne decentralizacije i bavi se financiranjem jedinica lokalne samouprave. Radio sam doista na nizu projekata i sa Svjetskom bankom u tom segmentu, evo i vas upućujem da ako imate vremena pogledate, pisali smo jedno detaljno izvješće upravo na temu financiranja jedinica lokalne samouprave i tamo smo također istaknuli da bi bilo dobro uvesti porez na nekretnine, međutim u tim izvješćima, dakle, sa jednog stručnog znanstvenog aspekta iznosite određene teze za koje smatrate da bi mogli unaprijediti sustav neovisno o političkim okolnostima, odnosno o trenutnim aktualnim gospodarskim okolnostima. Dakle, to je nešto što smo mi istaknuli da bi bilo dobro napraviti u budućnosti bez nekakvog vremenskog roka. Ali s obzirom da je bilo i nekoliko pokušaja već uvođenja poreza na nekretnine,
koji su propali i koji su i u komunikacijskom smislu možda nedovoljno bili predstavljeni dobro građanima. Apsolutno, ako se i kada se bude išlo u to, uvođenje toga poreza, trebalo bi poraditi da se zapravo svi ti preduvjeti zadovolje, a njih je doista mnogo. Dakle, to nije beznačajan porez i to je porez od kojeg građani na neki način možda i, ne možda nego velikim dijelom i bezrazložno strahuju. Hoćete li se učlaniti u HDZ? Što ste pitali? Hoćete li se učlaniti u HDZ ili razmišljate možda o učlanjenju? Za sada ne. Hvala lijepa. Evo zadnje pitanje. Čekaj, ministre, imate li koji plan B ako uđemo najavljenu recesiju? Sad smo u inflaciji, rekordno, i to je problem ponekad za građane. Vam, za vas kao ministra, to je i dobro jedan za proračun puni. Ali ako uđemo u recesiju, građani dalje neće imati, a proračun će se slabo puniti. Jedan od vaših prethodnika za prošle recesije 10% imao. Jasno. Pa evo, vi ste to dobro primijetili, dakle, proračun i punjenje proračuna i naš ugled u međunarodnoj zajednici je nešto što je apsolutno važno za Republiku Hrvatsku. Međutim, ukoliko dođe do takve situacije, ja se iskreno nadam da neće, odnosno da će ako i dođe do nekakvih poremećaja, oni biti puno blaži nego što se to najavljivalo u određenim krugovima, punjenje proračuna će tu definitivno biti sporedna stavka. Jel? Dakle, kao što je vlada reagirala i u prethodnim krizama, i kroz povećanje deficita i tako dalje, apsolutno ćemo sve te mjere koristiti i u budućnosti ako za to bude potrebe. Hvala.